Evo, upravo smo obišli zgradu u Đorđićevoj na kojoj se provodi konstrukcijska obnova. Kao što ste vidjeli, 10 stanova. Zgrada je stradala u potresu i ugovorena je njena konstrukcijska obnova koja vrijedi 600.000 eura, odnosno 4.500.000 kuna. Radovi su započeli u prosincu prošle godine i prema ugovoru očekuje se završetak radova do kraja ove godine. Mi smo danas o trećoj obljetnici zagrebačkog potresa predstavili ubrzani plan obnove na polju ili području prije svega privatnih kuća, više stambenih kuća. I u ovom trenutku, pored ove zgrade, ovdje obnavlja se konstrukcijski još 32 višestambene zgrade u Donjem gradu, dakle u centru Zagreba. Planirali smo, kada je konstrukcijska obnova u pitanju, do kraja godine i na području grada, širem području grada, području Krapinsko-Zagorske, županije, najprije Donjeg grada, obnoviti konstrukcijskih 250 više stambenih zgrada. Od toga nam je plan prema zahtjevima 120 u samoobnovi, a 130 je organizirana obnova. Na taj način bi doista obuhvatili veliki dio zagrebačkog Donjeg grada, pa evo ovom prilikom i zahvaljujem gradonačelniku na organizaciji i prometa i usmjeravanju prometa kako bi se on mogao odvijati normalno, a vjerujte da kad krene tako veliki broj zgrada da će to doista, ako tako mogu reći, inkomodirati brojne naše sugrađane i svi koji dolaze u Zagreb, ali to je naša obveza da čim prije obnovimo konstrukcijski zgrade u samom, prije svega, centru grada, a ovaj periferni dio grada će ići lakše. Prije svega tamo su i obiteljske kuće i tamo su manji zahvati.